Idemo odmah uživo do Maksimira u Zagrebu, gdje se tradicionalno dijele štrukle i grah. Tamo je Tina Kosor-Giljević. Evo, Tina, s obzirom na sva događanja i u Hrvatskoj i recimo zadržimo se samo u ovom dijelu Europske unije gdje nedostaje radne snage, gdje ljudi odlaze, gdje se više ne radi samo o plaći, već općenito i o uvjetima. Izuzetno je zanimljivo, razgovaram baš jutro sa jednim od sindikalnih čelnika koji kaže da, mi smo proveli upitnike, pitali smo naše članove, međutim ljudi naprosto nisu zainteresirani, ne da im se. Pa se postavlja pitanje, pa kako je to moguće? Je li im doista tako dobro? Da, postavlja se pitanje je li doista ljudima, radnicima, zaposlenicima, kako često zovu radnike, da li im je doista tako dobro da ne žele prosvjedovati, da ne žele dignuti glas. Čuli smo i u našem programu jutro, sindikalni predstavnici kažu odustali su od te povorke jer jednostavno nisu bili građani dovoljno zainteresirani, dosta im je bilo više plaćanja autobusa, sendviča i toga slično ako ljudi to ne žele. Mi smo ovdje u Maksimiru, naravno, ovdje tradicionalno možemo reći da se svečano obilježava taj praznik rada, ali naravno više je to stvar plesa, pjesme i besplatnog graha, a manje se priča o radničkim pravima, ali zato mi danas ovdje razgovaramo sa profesorom radnog prava Viktorom Gotovcem. Evo, za početak vi nam recite, praznik rada je, ali nema one tradicionalne sindikalne povorke. Nema je već, evo ja mislim, drugu ili treću godinu za redom. Kažu sindikatu nema zainteresiranih. Dobar dan gledateljicama i gledateljima. Pa da, čini mi se da su sindikati odustali od sindikalizma. Sindikati su odustali sami od sebe. Oni su na neki način rekli da eto, ljudi nisu zainteresirani za povorku. Moje pitanje ovdje glasi samo, a što su sindikati učinili da bi radnici bili zainteresirani za njih, da bi radnici bili zainteresirani za tu povorku? Problema ima mnogo. Evo, danas je ovdje sindikat Preporod i meni je drago da sam sa njima i da se bore zapravo za pomoćnike u nastavi. To je jedna kategorija od oko 6000 ljudi koji su doista podcijenjeni. Oni preko ljeta ne rade, a pomažu djeci sa poteškoćama u nastavi. Silno važna stvar. Ljudi prolaze, uzimaju letke i pokazuju zanimanje. Ljudi su zainteresirani. Pomoćnici u nastavi koji su ovdje, oni su zainteresirani. Nije točno, ali trebate ljudima nešto ponuditi. Čini mi se da naš sindikalizam, kao i naša politika, naprosto nema više nikakve energije. Oni ljudima ne nude niti nadu, a kamoli stvarno bolju budućnost. I tu leži problem. Ne radi se o vrlo konkretnim pitanjima. Kada se nekad koristi ona riječ prekarijat, imamo dojam da je to neka strana riječ pa ćemo ju potražiti i riječnik od stranih riječi. Problemi su vrlo konkretni. Treba ih nazvati naprosto pravim imenom. Neki ljudi možda dobro žive, neki radnici možda dobro zarađuju, ali prava radnika u Hrvatskoj nisu dobra i svakako ne za sve. Ali evo, iza nas je i politička kampanja i sad se priča o sastavljanju vlade i čujemo razne teme da su možda bitne pojedinim strankama, ali jako malo, gotovo ništa ne čujemo o nekakvim politikama vezanim uz rad. Točno. Zapravo, 11.4. su zaposleni u državno javnim službama dobili povećanje plaća i to je valjda kupovina glasova. Sad bi svi trebali biti kuš i šutiti. Ne radi se samo o plaći, radi se o mnoga toga drugom. Osim toga, ne radi se samo o ljudima koji rade u javnom sektoru. Da, mi se danas bavimo time da ćemo pisati nove udžbenike, nekakve nove povijesti, da ćemo imati Hrvatski zavod hrvatskog Miroslava Krleže, kao da postoji neki nizozemski Miroslav Krleža ili norveški zavod Miroslav Krleža. Bavimo se glupostima, ali to političarima niko nije rekao. Treba im reći, treba im pokazati i boriti se za konkretne stvari. Rad je takvo pitanje, ne samo rad. Ne treba obećavati bolje mirovine, trebamo se boriti za to da naprosto mirovinski sustav učinimo održivim. Nije samo pitanje nekome nešto kratkotrajno dati, boriti se da to održimo za ubuduće. Znate ko najbolje zna koliko nam je dobro? Mladi. Oni to znaju i glasaju nogama, odlaze. Da je ovdje dobro, da je ovdje sve bajno, onda bi ti mladi ovdje ostajali i ovdje glasali. Ali oni su odlučili da niti će se ovdje boriti za budućnost, niti će ovdje glasati. I to je jako dobar indikator. Mladi nisu zavedeni, ne postoji neka duboka država koja njih nagovorila da ode. Ovdje se radi o tome da su mladi rekli, mi ovakav sustav koji ne samo što je stvorio deficite i gubitke, nego i u budućnosti treba stvarati gubitke jer se tako dobro
dobijaju izbori, mi taj sustav nećemo hraniti i graditi. I otišli su. To bi se trebali pitati. Mi govorimo o demografskim politikama. To je najveća šarada i laž. Demografska politika je mladi koji su otišli van. Nemojte se baviti razno raznim velikim, dubokim, promišljenim mjerama koji ćemo još više kuriti, paliti proračunski novac. Bavite se time da zaustavimo onaj potencijal koji imamo mladih, kreativnih, obrazovanih ljudi da odlaze. I evo, jedan sindikat to radi. Gdje su drugi? Oni su se zatvorili u sebe. Možda je njima zaista dobro. Možda se zaista sindikalizam kao i politika može bazirati na floskulama, na bujanju nekakvog desnog sentimenta ili na tome da se zapravo jedni druge prozivamo i da gradimo priču mi i oni, da smo svi nekakvi protivnici, ali to neće biti produktivno. Evo, kažete, mladi odlaze, znamo, svjesni smo toga, demografska slika je isto poražavajuća, svjesni smo i vidimo da nedostaje radne snage. Kako to u tom nedostatku? Kažu, tržište bi trebalo to regulirati. Ako na tržištu jedne stvari nedostaje, cijena toga bi trebala porast. Ali se čini koda i dalje cijena rada nije dovoljno visoka. I dalje se ne cijeni, ne samo u materijalnom smislu, u smislu plaća, nego i dalje. Je li to neke političke stranke kažu da je to i zbog nekontroliranog uvoza stranih radnika? Je li to ili što je točni problem i što je uzrok toga da i čak i kad su radnici u deficitu nisu cijenjeni? Pa vjerovatno je najlakše tražiti neprijatelje u manjinama, a sada i u migrantima. Mi trebamo migrante više nego oni nas. Za njima postoji potreba i u drugim dijelovima Europe. Nažalost, oni su ovdje došli raditi poslove koje mi ne možemo ili ne želimo raditi. U tome je stvar. Kako to učiniti? Plaća je samo jedan faktor zadovoljstva radnika. Ovo društvo je naprosto bolesno. U društvu u kojem se pregovara o tome da manjina ne smije niti podržavati vlast, u društvu u kojem se pregovara da vojska mora ići na granice, u društvu u kojem se pregovara da ćemo pisati nove udžbenike, u društvu u kojem se govori o tome da moramo uvesti obvezni vojni rok i promijeniti prigovor savjesti, pa zbog toga vam mladi odlaze. Zato što oni naprosto kažu ovo društvo nije zdravo. Što treba promijeniti u našem i radnom zakonodavstvu, a možda i u cijeloj situaciji kad pričamo o tržištu rada isključivo u Hrvatskoj? Ključna stvar, čini mi se, danas je ne dirati previše zakon o radu. Nažalost, naše institucije, naše ministarstva su toliko podkapacitirana, pogotovo u vodstvima i čelništvima, da bojim se da ne bi bilo dobro da oni politiziraju te pregovore ponovo sa sindikatima. To će opet biti najjeftinija demagogija i populizam. Čini mi se da je veliki odgovor u poreznom tretiranju rada. Vi vjerovatno ne znate da ugovor o autorskom dijelu ili ugovor o dijelu su bitno jeftiniji od ugovora o radu. Oni tu se plaćaju pola manje socijalnih osiguranja. Studentski ugovor je puno jeftiniji od ugovora o radu. Rad na crno je naravno najjeftiniji i svi uz ovaj skup ugovor o radu, skup rad, pribjegavaju tome da gledaju što im je jeftinije. Radi se na crno, zapošljava se studente koliko ih ima ili se ljude zapošljava temeljem ugovora o dijelu ili ugovora o autorskom dijelu. Trebamo izjednačiti poreze. Trebamo promovirati kulturu rada na način da se ljudima raditi isplati. Trebamo promovirati kulturu rada da se od rada ne bježi, da shvatimo da time financiramo našu socijalnu državu. To je ono što treba raditi. Za to ne treba previše mijenjati zakone. Treba samo slušati struku. Ne mijenjati mirovinske formule, ne raditi novo opterećenje, jer ćete u konačnici uvijek opteretiti rad. Žrtvovat ćete jednu generaciju zbog druge. I to je to. Umirovljenici ne mogu otići iz Hrvatske, ali mladi mogu i to se i događa. Često kažu stručnjaci, ali vjerujem da to i mnogi radnici tvrde, nije samo plaća bitna. Uz plaću postoje i one neke druge stvari. Pa jedna primjerica je usklađivanje obiteljskog života sa radom. Evo, kako stojimo po tom pitanju? Pa, mi smo to sveli na razgovor o neradnoj nedjelji. Kao što mi sve u Hrvatskoj površno tretiramo, tako je i obiteljski život neradna nedjelja. Nije možda obiteljski život činjenica da ljudi dolaze ovdje jer im ovo društvo nije ponudilo ništa drugo nego socijalnu zabavu uz džibonija malo dalje odavde. Da je politika zapravo preuzela na neki način ulogu socijalno hraniteljice društva umjesto da ljudima nudi puno više od samo jednog dana ovdje u Maksimiru. I naprosto da, to je problem da mi to ne tretiramo, gledamo to mehanički. Plaća djeluje jedan mjesec i zato su plaće isplaćene 11.4. imala efekt 17.4. 17.5. više ne bi imala efekt jer su ljudi već ostvarili to. Ali druga prava, živjeti u boljem društvu, imati bolje socijalne usluge, lakše rješavati sve svoje
potrebe i osobne i društvene. To je ono što zapravo državi treba. To nije samo neradna nedjelja, to nije samo 1. svibnja i to nije samo pitanje oko toga da mi na neki način ljudima reguliramo radno vrijeme. To je mnogo, mnogo više od toga. O tome su napisane knjige, time se bave mnogi ljudi i onda je to možda pravo pitanje za demografiju, a ne naprosto izmišljanje nekih novih mjera gdje ćemo tretirati žene kao nekog ko mora roditi 5, 10 ili 15 djece, jer eto tako će rasti naš demografski potencijal. I evo za kraj još nekakva vaša poruka svima onima još koji možda još uvijek cijene i vjeruju u rad i radnike. Pa ja moram vjerovati u rad jer je to moja profesija, tako da ja sam ovdje svakako zainteresirana strana, ali želio bih svima čestitati praznik rada i želio bih svima čestitati kulturu rada. Ja mislim da je to ono što je silno važno i nadam se da će se u ovom društvu pojaviti određena iskra optimizma, ali ne samo optimizma da vjerujemo u dobro, nego da zajedno stvaramo dobro i u radu i na tržištu rada i u socijalnoj državi i šire od toga u cijelom društvu i državi. Hvala vam. Evo, čuli ste profesora Gotovca što on kaže o trenutnoj situaciji kad je riječ naravno o Hrvatskoj, o tržištu rada, o svim problemima. Naravno ovdje uskoro će, kao što je on i ranije najavio, početi još jedna pres konferencija. Pričat će se o još jednom bitnom problemu, a to su pomoćnici u nastavi i njihovim radnim pravima koji su, kako ističe sindikat, preporod izrazito loši. U svakom slučaju prenosit ćemo i njihove riječi. Hvala ti, Tina. Hvala i tvom gostu.